Varaždinska biskupija spomenula se 13. obljetnice smrti svog prvog biskupa monsinjora Marka Culeja. Tim je povodom njegov nasljednik monsinjor Josip Mrzljak, apostolski administrator Varaždinske biskupije, predslavio misu zadušnicu u katedrali Uznesenja Blažene Djevice Marije na nebo u Varaždinu. U zajedništvu s monsinjorom Mrzljakom bio je i novo imenovani varaždinski biskup monsinjor Božo Radoš u suslavlje 30 svećenika. Pozdravljajući sve vjernike, rodbinu i prijatelje blagopokojnog biskupa Marka, biskup Mrzljak je na početku misnoga slavlja podsjetio kako se u toj katedrali nalazi i grob blagopokojnog biskupa Marka, te je naglasio kako je Euharistija, kojom ga se na poseban način spominje, mnogo je važnija jer je ona susret žive crkve. U svojoj homiliji biskup Josip Mrzljak je kazao kako je glavna karakteristika nas kršćana molitva. Stoga je podsjetio kako Isus moli za svakoga od nas, a glavna misao svake njegove molitve je da moli Oca za one koji idu za njim da gledaju njegovu slavu. Naša molitva mora imati upravo taj glavni cilj, da budemo dionici te nebeske slave u nebu. I sve naše druge molitve, kada molimo za neke naše svagdanje potrebe, kada molimo za uslišanje nekih molitava, uvijek moramo imati na kraju taj cilj. Možemo reći, Bože, neka bude Tvoja volja. Važno je da ja dođem do konačnog cilja, da budem dionik Tvoje nebeske slave. To je onaj glavni cilj svake naše molitve. I zato ne smijemo se ponekad zaustavljati možda nekim sitnicama, možda misliti kako naša molitva nije uslišana, jer vodi nas upravo prema tome cilju. Možda nam nije uslišana po onoj našoj misli kako bismo mi htjeli, ali zato je važno reći onu rečenicu iz Oče naša, budi volja Tvoja. Bože, neka bude volja Tvoja i onda kada prolazim kroz razne životne teškoće, kroz razne bolesti, kada te molim, pa mi se čini kao da nije molitva moja uslišana, ali važno je da moja molitva mene dovede do gledanja one slave za koju je Isus nas molio i za nas molio. I zato vjerujemo da mnogi koji su tako molili, da su zaista dionici te nebeske slave, Isusove proslave u nebu, vjerujemo da je naš blagopokojni biskup Marko upravo dionik te nebeske slave, jer je Isus i za njega molio, ali on je svojom molitvom uzvraćao na tu molitvu. No u drugom dijelu ove molitve Isus govori o onima koji ga nisu upoznali, koji se sigurno onda i ne mole. Ali na nama je sada da mi molimo i za njih. Da mi na neki način budemo dionici Isusove molitve i da molimo za sve one koji ga nisu upoznali, jer i za njih je Isus došao na zemlju i on želi da i oni idu onim putem kojim su krenuli oni koji su mu povjerovali. A to je sada naša zadaća. To je zadaća crkve. To je zadaća svih nas, da budemo svjedoci onima koji ga nisu prepoznali, da ga možda po nama, po crkvi, po kršćanima, da ga prepoznaju. Stoga naša vjera ne bi smjela biti samo običaj, već vjera mora biti naš život, upozorio je monsinjor Mrzljak. Želimo se sjetiti biskupa Marka koji je u svojoj jednostavnosti i pobožnosti bio primjer kako se pristupa onima koji vjeruju i mole, ali i onima koji se još nisu susreli s Isusom. Vjerujem da su upravo u njegovoj jednostavnosti i blagosti, lijepim riječima i srdačnom pristupu svakom čovjeku mnogi mogli prepoznati i onoga kome je i biskup Marko vjerovao te koga je navješćivao, poručio je biskup Mrzljak. Na kraju svete mise okupljenim vjernicima u Varaždinskoj katedrali po prvi se puta obratio novo imenovani biskup monsinjor Božo Radoš. Smijem reći da se na ovome mjestu posebno lijepo osjećam, jer ovo je crkva, kuća Božja, domaćina zovemo svojim ocem, a ovo je crkva Blažene Djevice Marije Uznesenja, Blažene Djevice Marije, to je i crkva moga krštenja. Kršten sam
u crkvi uznesenja Blažene Djevice Marije. I zato ovo mjesto, ovu kuću u kojoj je Marija domaćica, u kojoj ona nas prima kao majka, osjećam kao svoju kuću. Posebno mi je drago što sam danas bio ovdje na Svetoj misi i mogao zajedno sa biskupom, svećenicima i vama moliti za prvoga vašega varaždinskog biskupa Marka. Mi svećenici često puta kažemo vjernicima da se mole za nas. Vjerujem da je to jedna posebna povezanost. Po rukama svećenika i po sakramentu krštenja i mi smo rođeni. Molimo najsnažnije i najiskrenije, najdublje za svoje roditelje, a i svećenice su nas rodili iz vode i Duha Svetoga snagom krštenja. Gospodin je dao da oni u tome sudjeluju. Evo, preporučam sve svećenike u molitvi. A mi svećenici smo i po rukama biskupa rođeni na jednu novu službu, zaređeni smo za svećenika. I zato ih uvijek i osjećamo da su oni nama najbliži, da su nam roditelji. Pa da, ovo društvo svećenika, tako mi je drago da danas more za biskupa, neke od njih sigurno biskup Marko i zaredi. Molitva nema granica. Ona ide i preko granica ovoga života. Danas, dok smo se spominjali biskupa Marka, i mi smo prelazili tu granicu vječnosti. Molitva je najsnažniji znak, govor ljubavi. Svi smo mi na neki način i rođeni iz molitve, jer Isus i kaže: molite gospodara žetve da pošalje radnike u svoju žetvu. Svako svećeničko zvanje je izmoljeno, ne znamo od koga. Svako biskupsko zvanje je izmoljeno, ne znamo od koga, ali znamo da je izmoljeno od crkve. Ako smo rođeni po molitvama dobrih ljudi crkve, onda nam je potrebna molitva crkve da bi mogli živjeti i izvršiti svoje poslanje. Pa vas lijepo molim da evo i za mene, koji se pripremam za sveti red, da se pomolite za mene i vjerujem da će to biti najočitiji znak ljubavi i vjerujem da će po vašim molitvama Gospodin dati i milost da izvršim svoje poslanje. Iskreno se preporučam u molitve. Biskupsko ređenje monsignora Radoša bit će na svetkovinu Krista Kralja u nedjelju 24. studenog. Glavni zareditelj monsignora Radoša bit će metropolit zagrebački nadbiskup kardinal Josip Bozanić, a su zareditelji đakovačko-osječki nadbiskup Đuro Hranić kao nadbiskup biskupije iz koje potječe monsignor Radoš, te monsignor Josip Mrzljak kao domaći biskup.